Lav Nikolajević Tolstoj. Rat i mir. 69. zapis. Pierre nije znao ni kako je išao, ni je li dugo išao, ni kuda je išao. Bez ikakvih misli otupio, ne videći ništa oko sebe. Pokretao je noge s ostalima, sve dok nisu svi stali, i on s njima. Jedna ga misao nikako nije napuštala. To je bila ova misao. Tko ga je? Tko ga je napokon osudio na smrt? Nisu ga osudili oni ljudi koji su ga preslušavali u komisiji. Niti jedan od njih nije htio, niti je jamačno mogao to učiniti. Nije ga osudio ni Davu, koji ga je onako čovječno pogledao. Još samo jedan trenutak i Davu bi bio uvidio da postupaju ružno, ali do tog trenutka nije bilo došlo, zato što je pobočnik ušao u sobu. A ni taj pobočnik nije jamačno mislio ništa zlo, ali nije mogao ući. Pa tko zapravo kažnjava, ubija, lišava života njega, Pierre, sa svim njegovim uspomenama, težnjama, nadama, mislima? Tko to čini? Nitko, kako naslučivaše Pierre. To je bio red, stjecaj prilika. Nekakav je red ubijao njega, Pierre, lišavao ga života, svega, uništavao ga. 11. Od kuće kneza Ščerbatova povedoše uznike ravno niz djevojačko polje, lijevo od djevojačkog manastira, i dovedoše do povrtnjaka na kojemu stajaše stup. Za stupom bijaše velika jama s netom iskopanom zemljom, a oko jame i stupa stajaše u polukrugu gomila svijeta. U gomili je bilo malo Rusa, a mnogo Napoleonovih vojnika, koji nisu bili u službi, Nijemaca, Talijana i Francuza u različitim odorama. Desno i lijevo od stupa stajahu svrstane francuske čete u modrim odorama s crvenim poramenicama, s gamašama i čakovima. Okrivljenike rasporediše po određenom redu u popisu. Pierre je bio šesti i odvedoše do stupa. Nekoliko bubnjeva za bubnja na jednom s dvije strane i Pierre osjeti kao da mu se s tim bubnjanjem otkida dio duše. Nije više bio kadar misliti ni prosuđivati. Mogao je samo gledati i slušati. I želio je samo jedno. Želio je da se što prije zbude nešto strašno, nešto što se mora zbiti. Pierre se obaziraše na svoje drugove i promatraše ih. Dva čovjeka s kraja bijahu robijaši obrijanih glava. Jedan visok, mršav, drugi crnomanjast, kosmat, mišića, plosnata nosa. Treći je bio vlastelinski sluga od nekih 45 godina, progrušane kose, pun, dobro uhranjen. Četvrti bijaše seljak, vrlo pristao, lopataste plave brade i crnih očiju. Peti je bio tvornički radnik, žut, mršav momak od nekih 18 godina, u kućnom kaputu. Pierre je čuo kako se Francuzi dogovaraju hoće li ih strijeljati po jednoga ili po dvojcu. Po dvojcu. Odvrati hladno i mirno najstariji časnik. Redovi vojnika pomaknuše se i opažalo se da se svi žure. I to da se žure ne onako kako se žure ljudi da obave posao koji je svima razumljiv, nego onako kako se žure da dovrše nužan ali neugodan i nedokučiv posao. Francuski službenik se šarpom dođe na desnu stranu vrste okrivljenika i pročita osudu na ruskome i francuskome. Zatim dva para Francuza pristupiše okrivljenicima i uhvatiše obojcu robijaša koje im je pokazao časnik i koji su stajali s kraja. Robijaši priđoše stupu, stadoše i dok ne donesoše vreće, gledahu šutke oko sebe, kao što nastrijeljena zvijer gleda lovca koji joj se primiče. Jedan se neprestano križao, drugi se češljao po leđima i micao ustima kao da se smješka. Vojnici im brže bolje počeše vezivati oči, navlačiti vreće na njih i privezivati ih za stup. 12 strijelaca s puškama izdvojiše se iz redova i stadoše na 8 koraka od stupa. Pierre se okrene da vidi što će se dogoditi. Odjednom se razlegne tresak i gromot, koji se Pierre učiniše jači i od najstrašnijega groma, i on se obazre. Bio je dim, a Francuzi su, blijedih lica i drhtavih ruku, radili nešto kod jame. Privedoše drugu dvojcu. I ta su dvojca gledala sve isto onako,
istim onakvim očima, uzaludno, samo očima, nijemo, moleći da ih zaštite i jamačno, ne shvaćajući i ne vjerujući u ono što će se dogoditi. Nisu mogli vjerovati zato što su samo oni znali što je za njih život, pa stoga nisu shvaćali ni vjerovali da bi im ga tko mogao oduzeti. Pierre nije htio gledati, pa se ponovno okrene. Ali ga ponovno zagluši i nešto nalik na strašnu eksploziju i u isti mah ugleda dim, nečiju krv i blijeda, uplašena lica Francuza, koji su opet nešto radili kod stupa, gurkajući jedan drugoga drhtavim rukama. Pierre predisaše i gledaše oko sebe kao da se pita, što je ovo? Isto pitanje ogledaše se i u svim pogledima s kojima se susretao njegov pogled. Na licima svih Rusa, na licima francuskih vojnika, časnika, svih bez iznimke, opažao je isti strah, stravu i borbu koji bijahu u njegovu srcu. Pa tko to zapravo radi? Svi oni pate kao i ja. Pa tko? Pa tko? Sjevne mu na trenutak u glavi. Trailleurs de 90e, en avant. Strijelci 86. pukovnije, naprijed, vikne netko. Povedoše petoga koji je stajao uz Pierre, sama. Pierre ne shvati da je spašen, da su njega i sve ostale doveli ovamo zato da prisustvuju strijeljanju. Gledao je što se događa i svega je više obuzimao užas i nije osjećao ni radosti ni smirenja. Peti je bio tvornički radnik u kućnom kaputu. Čim su ga dotaknuli, odskočio je prestravljeno i uhvatio se za Pierre. Pierre je zadrhtao i oteo mu se. Radnik nije mogao hodati. Poduhvatili su ga i vukli, a on je nešto vikao. Kad ga dovedoše do stupa, odjednom mu mukne. Kao da je odjednom nešto shvatio. Ili je shvatio da je uzalud vikati, ili da je nemoguće da će ga ljudi ubiti, pa je stao kod stupa očekujući da mu povežu oči s drugima i kao nastrijeljena zvijer gledao oko sebe užagrenim očima. Pierre se ne mogaše prisiliti da se okrene i zatvori oči. Radoznalost i uzbuđenost njegova i cijele gomile dosegnuše vrhunac pri ovom petom ubojstvu. Ovaj peti činio se isto onako miran kao i ostali. Preklapao je skutove kućnog kaputa i češkao bosom nogom drugu nogu. Kad mu zavezivah u oči, sam popravi na potiljku uzao koji ga je žuljao. Zatim, kad ga prisloniše uz krvavi stup, zavali se, ali kako mu je u tom položaju bilo neugodno, namjesti se, uspravi i mirno se nasloni. Pierre ne odvajaše očiju od njega, pa mu ne izmakne ni najmanji pokret. Po svojoj prilici pala zapovjed, po svojoj se prilici razlegoše pucnjevi iz 8 pušaka. Ali koliko se god pokušavao poslije prisjetiti, Pierre se činilo da nije čuo nikakva pucnja. Vidio je samo kako je radnik odjednom, tko zna zašto, klonuo na konopcima, kako je izbila krv na 2 mjesta i kako su se konopci odriješili zbog težine obješena tijela i radnik neprirodno oborio glavu, podavio noge i sjeo. Pierre pritrča stupu. Nitko ga ne zadržavaše. Oko radnika su nešto radili uplašeni, blijedi ljudi. Jednom se starom brkatom Francuzu tresla donja čeljus dok je driješio konopce. Tijelo se svalilo. Vojnici ga nespretno i žurno povukoše iza stupa i počeše gurati u jamu. Svi su očito znali da su zločinci koji treba da što prije sakriju tragove svoga zločina. Pierre zaviri u jamu i vidje kako ondje leži radnik usakavčenih nogu, gotovo do glave, jedno mu rame izdignuto više od drugoga. To se rame grčevito jednoliko spuštalo i dizalo, ali već su lopate zemlje padale na cijelo tijelo. Jedan vojnik vikne ljutito, pakosno i bolećivo na Pierre-a, neka se vrati na svoje mjesto. Ali ga Pierre ne shvati i stajaše kod stupa i nitko ga više ne tiraše odande. Kad je jama već bila zasuta, razlegne se zapovjed. Pierre-a odvedoše na njegovo mjesto, a francuski vojnici koji su stajali u redovima s obje strane stupa načiniše poluokret i počeše prolaziti odmjerenim koracima pored stupa. 24 strijelca s praznim puškama koji su stajali u sredini kruga zauzimahu trkom svoja mjesta, dok su čete prolazile mimo njih.
Pierre gledaše nepribrano te strijalce koji dvojca po dvojca istrčavahu iz kruga. Svi se priključiše četama osim jednoga. Mlad vojnik, mrtvački blijeda lica, s čakovom kojemu je spuznuo na potiljak, bijaše spustio pušku i stajaše svejednako pred jamom na onom mjestu odakle je pucao. Posrtao je kao da je pijan, išao čas naprijed, čas natrag, po nekoliko koraka, da bi se održao na nogama. Jedan stari vojnik, dočasnik, istrča iz redova, zgrabi mladoga vojnika za rame i uvuče ga u četu. Gomila Rusa i Francuza poče se razilaziti. Svi su išli šutke i oboreni glava. Salur apprendra à incendier. Ovo će ih naučiti kako se pale kuće, reče jedan Francuz. Pierre se obazre da vidi tko je to rekao i vidi vojnika koji se htio nekako utješiti zbog onoga što je učinjeno, ali nije mogao. Nije ni izgovorio do kraja što je počeo, već je odmahnuo rukom i pošao dalje. 12. Nakon strijeljanja, Pierre odvojiše od ostalih okrivljenika i ostaviše sama u omanjoj, opustošenoj i zagađenoj crkvi. Predvečer uđe u crkvu dočasnik straže s dva vojnika i priopći Pierreu da je pomilovan i da će sad prijeći u barake ratnih zarobljenika. Ne shvaćajući što mu govore, Pierre ustade i pođe s vojnicima. Dovedoše ga do koliba koje bijehu sagrađene u vrh polja od nagorjelih dasaka, greda i letava i uvedoše ga u jednu od njih. U mraku Pierrea okruži 20 različitih ljudi. Pierre ih gledaše, ne shvaćajući tko su ti ljudi, zašto su tu i što hoće od njega. Slušao je što mu govore, ali nije iz njihovih riječi ništa zaključivao, niti na bilo što primjenjivao te riječi, nije shvaćao njihova smisla. Odgovarao je na ono što su ga pitali, ali nije razmišljao o tome tko ga sluša, ni kako će shvatiti njegove odgovore. Gledao je lica i likove, i svi su mu se oni činili podjednako besmisleni. Onoga časa, kad je Pierre vidio ono strašno ubojstvo što su ga počinili ljudi koji nisu htjeli to učiniti, kao da je odjednom netko istrgnuo iz Pierreove duše onu oprugu na kojoj se sve držalo, isto ga se činilo kao živo, i sve se srušilo i pretvorilo u hrpu smeća bez smisla. Iako nije bio toga svjestan, on je izgubio vjeru u to da je svijet dobro uređen i u ljudsku dušu, i u svoju dušu, i u Boga. Pierrea je i prije obuzimalo to raspoloženje, ali nikad tako snažno kao sad. Prije, kad su ga spopadale takve sumnje, izvor je tim sumnjama bila njegova vlastita krivnja. I u dubini je duše osjećao da se spas od toga očaja i od tih sumnji nalazi u njemu samu. Ali je sad osjećao da nije on kriv što se svijet srušio pred njegovim očima i što su ostale samo bezvrijedne ruševine. Osjećao je da nije u njegove moći da povrati vjeru u život. Oko njega u tami stajahu ljudi. Za cijelo ih je nešto na njemu silno zanimalo. Pričali su mu nešto, ispitivali ga o nečemu, zatim ga nekamo odveli, pa se napokon našao u kutu kolibe kraj nekih ljudi što su dobacivali riječi s različitih strana i smijali se. I tako vam, braćo moja, taj isti princ koji, naglašavajući osobito riječ koji, kazivaše netko u suprotnom kutu kolibe. Pierre je sjedio šutke i nepomično na slami uza zid i čas otvarao, čas zatvarao oči. Ali čim bi zatvorio oči, vidio je pred sobom ono grozno lice tvorničkog radnika, koje je bilo osobito grozno zbog svoje bezazlenosti i lica ubojica protiv svoje volje, koja su bila još groznija zbog svoga nemira. I ponovno je otvarao oči i gledao bez misli u tamu oko sebe. Uz njega je sjedio pognut mališa, koga je Pierre isprva uočio zbog jaka zadaha znoja, koji je širio oko sebe pri svakom svom pokretu. Taj je čovjek nešto radio u tami oko svojih nogu, i premda mu Pierre nije vidio lica, osjećao je kako ga taj čovjek neprestano gleda. Kad se malo bolje zagledao u mraku, Pierre shvati da se taj čovjek izuva, i to kako se on izuvao poče zanimati Pierrea. Odriješivši opute, kojima mu bijaše svezana jedna noga, on uredno smota opute i odmah se prihvati druge noge, pogledajući Pierrea. Dok je jednom rukom vješao opute, drugom se već mašio da razvezuje drugu nogu. I tako,
praveći brižljivo kružne, spore pokrete koji su brzo slijedili jedan za drugim. Čovjek se izuo, povješao obuću o klinove koji bijahu pozabijani više njegove glave, izvadio nožić, obrezao nešto, sklopio nožić, gurnuo ga pod uzglavlje pa se bolje namjestio, obuhvatio rukama uzdignuta koljena i upro pogled ravno u Pjera. Pjeru se činilo da nešto ugodno, umirujuće i okruglo izbija iz tih sporih pokreta, iz toga njegova lijepo uređenog domaćinstva u kutu, čak i iz mirisa toga čovjeka, pa ga promatraše ne odvajajući očiju od njega. A jeste li mnogo nevolje vidjeli, gospodine, a? Odjednom će mališa. U pjevuckavu glasu toga čovjeka bijaše toliko prijaznosti i bezazlenosti da mu Pjer htjede odgovoriti, ali mu Vilica zadrhta i on očutje suze. Mališa poče u istom trenutku govoriti istim onim ugodnim glasom, ne dajući Pjeru vremena da pokaže kako je zbunjen. E, sokole moj, ne tuguj, reče onako nježno i pjevuckavo kako govore stare ruske seljanke. Ne tuguj, rode, čas trpiš, a navijek živiš. Tako ti je to, mili moj. A živimo ovdje, hvala Bogu, nema vrijeđanja. Ima i dobrih i zlih ljudi. Reče i govoreći još, gipko klekne. Ustade i ode nekamo iskašljavajući se. Gle, vragolana, došao je. Začu Pjer s drugog kraja kolibe isti prijazni glas. Došao je, vragolan, pamti, de, dosta. I otiskujući psetance što je skakutalo oko njega, vojnik se vrati na svoje mjesto i sjede. U rukama je držao nešto zamotano u krpu. Evo, zagrizite malo, gospodine, reče poprimajući ponovno prijašnji ton pun poštovanja i razastirući krpu i pružajući Pjeru nekoliko pečenih krumpira. Za ručak je bila juha, a krumpiri su što mogu biti. Pjer nije jeo cijeli dan i miris krumpira učini mu se neobično ugodan. Zahvali vojniku i poče jesti. Šta, zar ćeš tako? Reče vojnik smješkajući se, te uze jedan krumpir. Nego ovako ti to. Opet izvadi nožić, razreza na dlanu krumpir na dvije jednake pole, pospe solju iz krpe i pruži Pjeru. Krumpiri su što mogu biti, ponovi. Tako ti to jedi. Pjeru se činilo da nikad nije jeo ukusnijeg jela. Ama, nije meni ništa, reče Pjer. Ali zašto su strijeljali one nesretnike? Posljednje mu je bilo oko 20 godina. C, c, izusti mališa. Grehota je, grehota, doda brzo i produži, kao da su mu riječi uvijek spremne u ustima i same od sebe izlijeću iz njih. A kako to, gospodine, da ste ostali u Moskvi? Nisam mislio da će oni tako brzo doći. Slučajno sam ostao, reče Pjer. Pa kako su te uhvatili, sokole moj, jel u tvojoj kući? Nisu, nego sam išao gledati požar i onda su me ščepali i osudili kao palikuću. Gdje je sud, tu je nepravda, ubaci mališa. A jesi li ti odavno ovdje? Zapita Pjer žvačući posljednji krumpir. Je li ja? U nedjelju su me odveli iz moskovske bolnice. A što si, vojnik? Vojnik iz Ašperonske pukovnije. Umirao sam od groznice, nisu nam ništa ni rekli. Ležalo nas je 20-ak, nismo se ni u snu nadali. A što, nije ti teško ovdje? Zapita Pjer. Kako ne bi bilo teško, sokole moj? Ja se zovem Platon. Prezime mi je Karatajev, nadoveza, očito zato da olakša Pjeru razgovor s njim. U vojsci su me prozvali Sokolom. Kako ne bi bilo teško, sokole moj? Moskva je mati gradovima. Kako ne bi bilo teško to gledat? Ali i crv grize kupus, pa prije njega ugine. Tako kažu stari, dometne brzo. Kako? Kako si to rekao? Zapita Pjer. Ili ja? Zapita Karatajev. Ja kažem, čovjek snije, a Bog određuje, reče on misleći da ponavlja ono što je rekao, i odmah proslijedi. A kako vi, gospodine, imate li dobra?
I kuću, imate kuću? Dakle, ništa vam ne fali. I domaćicu? Domaćicu imate. A jesu li vam vaši stari živi? Zapitkivaše ga, a Pierre je, iako nije vidio u tami, osjećao kako se vojniku, dok ga ispituje, skupljaju usne od suzdržana prijazna osmijeha. Očito se sneveselio kad je čuo da Pierre nema roditelja, napose majke. Žena je za dogovor, punica za razgovor, ali niko nije draži od rođene majke, reče. Dobro, a imate li dječice? Zapitkivaše dalje. Pierrov niječni odgovor ponovo ga očito sneveseli, pa se požuri dodati. Pa šta, mladi ste, daće još Bog, bit će, samo da živite u slozi. Ma, sad je sve jedno, reče i nehotice Pierre. E, Dragoviću moj, natoče Platon, nikad se nemoj odreći tamnice ni prosječke torbice. On se bolje namjesti, iskašlja, spremajući se po svoj prilici da dugo priča. Tako sam i ja, prijatelju dragi, živio još kod kuće, počne on. Očevina nam velika, zemlje mnogo, lijepo žive seljaci, i kuća je naša, hvala Bogu. Otac je samo sedmi išao da kosi, lijepo smo živjeli, bili smo pravi kršćani, al se desi... I Platon Karatajev ispriča dugu priču o tome kako je otišao u tuđu šumu po drva, pa ga uhvatio čuvar, kako su ga tukli, osudili i poslali u vojnike. Pa šta, sokole moj, kazivaše on, a glas mu se promijenio zbog osmijeha. Mislili su zlo, a ispalo dobro. Da nisam ja pogriješio, brat bi morao u vojsku. A u mlađega brata petero djece, a u mene, vidiš, ostala samo žena kod kuće. Imao sam jednu curicu, ali ju je još prije mog vojnikovanja Bog uzeo k sebi. Došao ja na dopust, znaš, vidim, žive ljepše nego prije. Puno dvorište blaga, žene kod kuće, dva brata otišla na nadnicu. Samo je Mihajlo, najmlađi, kod kuće. A veli otac, sva su djeca jednako draga. Koji god prst ugrizeš, svaki boli. A da nisu onda Platona unovačili, morao bi ići Mihajlo. Pa, sve nas sazvao, vjeruješ li, i poredao pred ikonama. Mihajlo, veli, hodi ovamo, pokloni mu se do zemlje. A i ti se, ženo, pokloni, i unučadi, svi se poklonite. Jeste li razumjeli, veli? Tako je to, prijatelju dragi. Od sudbine ne možeš uteći. A mi sve mislimo... Te ovo nije dobro, te ono ne valja. Naša je sreća, rođeni moj, kao voda u zagažnji. Vučeš, napela se. A kad izvučeš, nema ničega. Tako ti je to. I Platon se promeškolji na slami. Pošto je neko vrijeme šutio, Platon ustade. A šta, ti bi kanda spavao? Reče i uze se brzo križati govoreći. Gospode Isuse Kriste, sveti Nikola, Frolo i Lavro, Gospode Isuse Kriste, sveti Nikola, Frolo i Lavro, Gospode Isuse Kriste, smiluj nam se i spasi nas. Završi, pokloni se do zemlje, ustade, uzdahne i sjede na svoju slamu. Eto tako, daje Bože zdravo omrknut, mirno osvanut, izgovori i legne pokrivajući se kabanicom. Kakvu si to molitvu izmolio, zapita Pierre. Oj, javi se Platon, bio je već zaspao. Šta sam izmolio? Molio sam se Bogu, a zar se ti ne moliš? Da, i ja se molim, reče Pierre. Ali što si govorio, Frolo i Lavro? Pa da bome, brzo odgovori Platon, to je blagdan konja. I živinče valja žalit, reče Karatajev. Gle, vragolana, sklupčao se. Ugrijao se, pasi sin, reče kad napipa psa pored svojih nogu, pa se nanovo okrene i zaspi u tren oka. Vani su se negdje daleko razlijegali plač i vika, a kroz pukotine u kolibi vidjela se vatra, ali u kolibi je bilo tiho i mračno. Pierre nije mogao dugo zaspati, pa je ležao otvorenih očiju u mraku na svom mjestu, slušajući kako Platon, koji ležaše do njega, jednoliko hrče i osjećajući kako mu se u duši podiže porušeni svijet u novoj ljepoti,
na nekim novim i čvrstim temeljima. 13. U kolibi u kojoj je došao Pierre i u kojoj je proboravio 4 tjedna, bila su 23 zarobljena vojnika, 3 časnika i 2 službenika. Svih se njih Pierre poslije sjećao kao kroz maglu, ali je Platon Karatajev zauvijek ostao u Pierrovu srcu kao najsnažnija i najmilija uspomena i oličenje svega što je rusko, što je dobro i okruglo. Kad je Pierre sutradan u svanuće vidio svoga susjeda, potpuno se potvrdio njegov prvi dojam nečega okruglog. Sva je Platonova pojava u francuskoj kabanici, opasana konopcem s vojničkom kapom na glavi i u likovim opancima, bila okrugla. Glava je bila posve okrugla. Leđa, prsa, ramena, čak i ruke koje je uvijek držao kao da se sprema nešto obujmiti, bile su okrugle. Mio osmijeh i krupne, kestenjaste, nježne oči bile su okrugle. Platon Karatajev bio je za cijelo prekoračio 50. godinu, sudeći po njegovu pričanju o ratovima u kojima je sudjelovao kao stari vojnik. On sam nije znao i nikako nije mogao odrediti koliko mu je godina, ali su mu snježno-bijeli i snažni zubi, koji su mu se svi pomaljali u 2 polukruga kad bi se god nasmijao, često se smijao, bili odreda zdravi i čitavi. U bradi i u kosi nije bilo ni jedne sjede vlasi i cijelo je tijelo odavalo gibkost, napose čvrstinu i izdržljivost. Na njegovu licu, usprkos sitnim okruglim borama, bijaše izraz nevinosti i mladosti. Glas mu je bio ugodan i pjevuckan, ali glavna osobina njegova govora bijaše neposrednost i tečnost. On očito nije nikad mislio onome što je rekao ni što će reći. I stoga je u brzini i točnosti njegove intonacije bila neka posebna, neodoljiva uvjerljivost. U prvim je danima zarobljeništva bio tako snažan i okretan, da se činilo da ne zna što je umor i bolest. Svakog je dana ujutro i navečer govorio liježući na počinak. Daj Bože, zdravo omrknut, mirno osvanut. Ujutro je ustajući svakda jednako slijegao ramenima i govorio. Kad legoh, sklupčah se. Kad ustadoh, stresoh se. I doista, trebalo je samo da legne pa da odmah zaspi kao zaklan. I trebalo je samo da se strese pa da se odmah, nečaseći ni časa, lati nekog posla, kao što se djeca kad ustanu late igračke. Znao je raditi sve, ne baš dobro, ali ni loše. Pekao je, kuhao, šivao, blanjao, prošivao čizme. Povazdan je bio u poslu i samo bi obnoć priuštio sebi da razgovara, što je volio, i da pjeva. Pjevao je pjesme, ali ne onako kako pjevaju pjevači koji znaju da ih netko sluša, nego je pjevao kao što pjevaju ptice. Očito zato što mu je bilo isto tako prijeko potrebno da ispušta te glasove, kao što je čovjeku prijeko potrebno da se protegne ili razgiba. I ti su glasovi bili uvijek tanki, nježni, gotovo ženski, žaloviti, i lice mu tada postajaše ozbiljno. Pošto je pao u zarobljeništvo i pustio bradu, očito je odbacio sve ono neprirodno, tuđe, vojničko, što je bio poprimio, i nehotice se vratio prijašnjem seljačkom narodnom životu. Vojniku na dopustu košulja viri iz gaća, kazivaše on. Nerado je govorio o svom vojnikovanju, iako se nije tužio, i često je ponavljao kako ga za cijele službe nijednom nisu išibali. Kad bi pričao, obično bi pričao o svojim starim i za cijelo dragim uspomenama iz kršćanskoga, kako je govorio, seljačkoga života. Uzrečice kojima je obilovao njegov govor nisu bile one mahom nepristojne i paprene uzrečice koje govore vojnici, nego one narodne izreke koje se čine tako beznačajne kad se uzmu odvojeno, a koje odjednom dobiju značenje velike mudrosti kad se upotrijebe na pravom mjestu. Često je govorio nešto sasvim suprotno od onoga što je prije govorio, ali je jedno i drugo bilo točno. Rado je govorio i govorio je lijepo, kiteći svoj govor riječima od milja i poslovicama koje je, kako se Pierre učinilo, sam izmišljao. Ali glavna draž njegova pričanja bila je u tome što su i najobičniji događaj, ponekad oni isti kojima je Pierre bio svjedok, a da ih nije ni primijetio, dobivali značaj svečane ljepote kad je on pripovijedao o njima. Rado je slušao bajke koje je uvečer pričao, uvijek jedne te iste neki vojnik, ali je najradije slušao istinite priče iz života.
Radosno se smiješio slušajući takve priče, ubacivao pokoju riječ i zadavao pitanja kojima je bila svrha da razjasne ljepotu onoga što mu pričaju. Karatajev nije imao nikakvih naklonosti ni prijateljstva ni ljubavi, kako ih je Pierre shvaćao, ali je volio i živio u ljubavi sa svime što je susretao u životu, napose s čovjekom. Ne s nekim određenim čovjekom, nego s ljudima koje je vidio. Volio je svoga psića, volio je drugove, Francuze, volio je Pierre-a koji mu je bio susjed, ali je Pierre naslučivao da se Karatajev uza svu svoju ljubaznu nježnost prema njemu, kojem je i nehotice odavao dužno poštovanje Pierre-ovu duhovnom životu, ne bi ni na časak ražalostio kad bi se rastao s njim. I Pierre je to isto počeo osjećati prema Karatajevu. Platon Karatajev bio je za sve ostale zarobljenike najobičniji vojnik. Zvali su ga Sokol ili Platoša. Dobroćudno ga zadirkivali i slali ga da im što donese. Ali je za Pierre-a zauvijek ostao onakav kakav mu se učinio prve noći. Kao nedohvatno okruglo i vječno oličenje duha jednostavnosti i istine. Platon Karatajev nije znao ništa na pamet osim svoje molitve. Kad bi počeo što govoriti, činilo se da ne zna kako će završiti. Kad bi Pierre-a ponekad prenerazio smisao njegovih riječi i kad bi ga zamolio da ponovi što je rekao, Platon se nije mogao prisjetiti što je rekao časak prije toga. Isto onako kao što nikako nije mogao kazivati Pierre-u riječi svoje najmilije pjesme. U njoj se spominjalo Rođena, Brezica i Čemeran sam, ali kad ih je kazivao, to nije imalo nikakva smisla. On nije mogao shvatiti značenja riječi kad se uzmu odvojeno od govora. Svaka njegova riječ i svako djelo bijahu očitovanje djelatnosti koja je njemu bila nepoznata i koja je bila njegov život. Ali njegov život, kako je on mislio o njemu, nije imao smisla kao odvojen život. On je imao smisla samo kao djelić cjeline koju je neprekidno osjećao. Njegove riječi i djela izvirivali su iz njega isto onako jednoliko, nužno i neposredno, kao što se miris širi od cvijeta. On nije mogao shvatiti ni vrijednosti ni značenja djela ili riječi kad se uzmu odvojeno. 14. Doznavši od Nikolaja da joj je brat s Rostovljevima u Jaroslavlju, kneginjica Marija se, iako ju je tetka odvraćala, počela odmah pripremati na put, i to ne sama, nego sa sinovcem. Ona nije pitala je li teško ili nije, je li moguće ili nije. Njena je dužnost bila ne samo da bude uz brata, koji je možda na samrti, nego i da učini sve što može da mu dovede sina, pa je krenula na put. Što je knez Andrej nije sam ništa obavijestio, to je kneginjica Marija tumačila ili time što je preslab da bi joj mogao pisati, ili time što on drži da bi za nju i njegova sina taj dugi put bio odveć naporan i opasan. Za nekoliko dana kneginjica Marija spremila se za put. Njena se vuča sastojala od golemih kneževskih karuca u kojima je doputovala u Voronež, od lagane kočije i teretnih kola. S njom su putovali mademoiselle Bourienne, Nikoluška s odgojiteljem, stara dadilja, tri sluškinje, Tihon, mladi lakaj i Hajduk, koga je tetka poslala s njom. Nije se moglo ni pomišljati da idu običnim putem preko Moskve, pa je zato zaobilazni put koji je kneginjica Marija morala prevaliti preko Lipecka, Rjazanja, Vladimira, Šuja, bio dug, vrlo težak, jer nije bilo svagdje poštanskih konja, a oko Rjazanja, gdje su se, kako su govorili, pojavljivali Francuzi, čak i opasan. Za toga napornog putovanja mademoiselle Bourienne, Desal i posluga kneginjice Marije divili su se njenoj duševnoj snazi i poslanosti. Ona je lijegala posljednja, ustajala prva i nisu je mogle zadržati nikakve teškoće. Zahvaljujući njenoj poslanosti i energiji koje su poticale njene suputnike, oni su se potkraj drugog tjedna primicali Jaroslavlju. Posljednjih dana svoga boravka u Voronežu, kneginjica Marija okusila je najveću sreću u svom životu. Njena ljubav prema Rostovu nije ju više mučila ni uzbuđivala. Ta je ljubav ispunila svu njenu dušu, postala nerazdvojan dio nje same i nije se više borila protiv nje. U posljednje se vrijeme kneginjica Marija uvjerila, iako nije nikad to rekla sebi jasno i određeno, uvjerila se da je voljena i da voli. O tom se bila uvjerila za svog posljednjeg sastanka s Nikolajem,
kad je on došao javiti da je njen brat s Rostovljevima. Nikolaj nije ni jednom riječju natuknuo da bi se sad, ako knez Andre ozdravi, Nataša i njen brat mogli opet zaručiti, ali je kneginjica Marija vidjela po njegovu licu da on to zna i misli. Usprkos tome, njegovo držanje prema njoj, obzirno, nježno i srdačno, ne samo što se nije promijenilo, nego se činilo da se on raduje što je sad, kad su u rodu, smije slobodnije iskazivati svoju prijateljsku ljubav, kao što je ponekad mislila kneginjica Marija. Kneginjica Marija znala je da voli prvi i posljednji put u životu i slutila da je voljena i bila sretna i mirna što se toga tiče. Ali ta djelomična duševna sreća ne samo što je smetala da u svojoj snazi osjeti jad zbog brata, nego je, naprotiv, taj duševni mir s jedne strane još više omogućavao da je potpuno zanesu osjećaj prema bratu. Ti su osjećaji bili tako snažni u prvim trenucima kad su odlazili iz Voroneža, da su njeni pratioci, gledajući njeno iscrpljeno, zdvojno lice, bili čvrsto uvjereni da će se ona razboljeti na putu, ali su je baš tegobe i brige oko putovanja, koje su je bile tako živo zaokupile, izbavile na neko vrijeme od njena jada i ulile joj snage. Kao što se uvijek događa na putu, kneginjica Marija mislila je samo o putovanju, mećući suma koja mu je svrha. Ali kad su se približili Jaroslavlju i kad joj je ponovno postalo jasno što je možda čeka, ne nakon mnogo dana, nego večeras, uzbuđenje kneginjice Marije dosegnulo je vrhunac. Kad je Hajduk, koga je bila poslala naprijed da se raspita u Jaroslavlju gdje su Rostovljevi i kako je knezu Andreju, susreo kod mitnice velike karuce što su ulazile u grad, on se zgrozio ugledavši kneginjičino strašno blijedo lice koje se pomolilo na prozoru. Sve sam doznao, vaša svjetlosti. Rostovljevi su na trgu, u kući trgovca Bronikova. Nije daleko, u samu Volgu. Kneginjica Marija gledaše ga uplašeno i upitno, ne shvaćajući zašto ne odgovara na glavno pitanje. Kako je bratu? Mademoiselle Bourien zapita ga umjesto kneginjice. Kako je knezu? Njihova svjetlost su s njima u istoj kući. Dakle, živ je, pomisli kneginjica i tiho upita kako mu je. Ljudi vele jednako. Kneginjica nije stala ispitivati što znači to jednako, nego samo letimice, neopazice Zine na sedmogodišnjeg Nikolušku, koji je sjedio pred njom i radovao se gradu, pa obori glavu i ne podigne sve dok se teške karuce, tutnjeći, tresući se i ljuljajući se, ne zaustaviše. Lupne potega koju spustiše. Otvoriše vratašca. Slijeva bijaše voda, velika rijeka. S desna ulazne stube. Na stubama bijahu ljudi, posluga i neka rumena djevojka s velikom crnom pletenicom koja se osmihivaše neugodno, prijetvorno, kako se učini kneginjici Mariji. To je bila Sonja. Kneginjica ustrča uza stube, djevojka koja se prijetvorno osmihivaše reče: Ovuda, ovuda. Kneginjica se zatekne u predsoblju pred starom ženom istočnjačkog tipa lica koja je ganuta išla u susret. To je bila stara grofica. Ona zagrli kneginjicu Mariju i uze je ljubiti. Mon enfant, je vous aime et je vous connais depuis longtemps. Dijete moje, volim vas i poznajem odavno, reče joj. Ma koliko bila uzbuđena, kneginjica Marija shvati da je to grofica i da treba da joj kaže što god. Ne znajući ni sama kako, uljudno izgovori neke francuske riječi u istom tonu u kojem su bile one riječi koje je kazala grofica, i zapita kako mu je. Liječnik kaže da nema opasnosti, reče grofica, ali rekavši to, uzdahne i podigne oči uvis, a u toj gesti bijaše izraz koji se nije slagao s njezinim riječima. Gdje je? Mogu li ga vidjeti? Mogu li? Zapita kneginjica. Odmah, kneginjice, odmah, dijete moje. Je li ovo njegov sin? Priupita ona, okrećući se Nikoluški, koji je ulazio s Desalom. Svi ćemo se smjestiti, kuća je velika. O, kakav krasan dečko. Grofica odvede kneginjicu u salon. Sonja razgovaraše s mademoiselle Bourien. Grofica milovaše dječaka. Stari grof uđe u sobu i pozdravi kneginjicu. Stari grof bio se neobično promijenio otkako ga je posljednji put vidjela kneginjica.
Onda je bio bodar, veseo, samosvjestan starčić. Sad se činio jadan, izgubljen čovjek. Govoreći s kneginjicom, neprestance se obazirao kao da pita radi li ono što treba. Poslije propasti Moskve i njegova imutka, on je, izbačen iz obične kolotečine, izgubio očito svijest o svojoj vrijednosti i slutio da mu nema više života. Iako je željela samo što prije vidjeti brata i premda se ljutila što je u ovom času, kad hoće samo jedno, vidjeti njega, zabavljaju i prijetvorno hvale njena sinovca, kneginjica je opažala sve što se zbiva oko nje i osjećala da je nužno da se privremeno pokori ovom novom redu u koji je stupila. Znala je da je sve to nužno i premda joj je bilo teško, nije se ljutila na njih. "Ovo je moja nećakinja," reče grof predstavljajući joj Sonju. "Vi je ne poznate, kneginjice." Kneginjica se okrene njoj i poljubi je, nastojeći zatomiti neprijateljsko osjećanje prema toj djevojci što se probudilo u njenoj duši. Ali joj je bivalo sve teže, što se raspoloženje svih prisutnih toliko razlikovalo od onoga što se zbivalo u njenoj duši. "Gdje je on?" zapita još jednom, obraćajući se svima. "Dolje je, Nataša je s njim," odgovori Sonja crveneći se. "Poslali smo da čujemo kako mu je. Biće da ste umorni, kneginjice." Kneginjici navriješe na oči suze od jada. Okrene se u stranu i htjede ponovno upitati kuda treba ići da dođe do njega, kad s vrata dopriješe lagani, hitri i reklo bi se veseli koraci. Kneginjica se obazre i spazi Natašu, koja gotovo utrča. Onu Natašu, koja se na onom davnašnjem sastanku u Moskvi nije baš svidjela. Ali kneginjica nije još dobro ni pogledala u lice toj Nataši, kad je shvatila da je ona iskrena drugarica u bolu i stoga njena prijateljica. Pohrlio ju susret, zagrli je i zaplače na njenu ramenu. Čim je Nataša, koja je sjedila pokraj uzglavlja kneza Andreja, doznala da je stigla kneginjica Marija, izišla je tiho iz njegove sobe, onim brzim i, kako se kneginjici Mariji učinilo, nekako veselim koracima, te je dotrčala do nje. Kad je utrčala u sobu, na njenu je uzbuđenom licu bio samo jedan izraz. Izraz ljubavi, bezgranične ljubavi prema njemu, prema njoj, prema svemu onom što je blisko voljenom čovjeku. Izraz sažaljenja i patnje zbog drugih i žarke želje da žrtvuje sve, ne bi li im kako pomogla. Vidjelo se da u tom času Nataši nije bilo ni na kraj pameti da misli na sebe, ni na svoje držanje prema njemu. Tankoćutna kneginjica Marija shvatila je sve to čim je pogledala u lice Nataši, pa je plakala na njenu ramenu, osjećajući nasladu u boli. "Hajdemo, hajdemo k njemu, Mariji," progovori Nataša, odvodeći je u drugu sobu. Kneginjica Marija podigne lice, otare oči i okrene se Nataši. Slutila je da će od nje sve doznati i da će sve shvatiti. "Kako?" poče ona, ali odjednom zape. Naslutila je da se riječima ne može ni upitati ni odgovoriti. Natašino lice moralo je sve izraziti jasnije i dublje. Nataša je gledaše, ali se činilo da strahuje i krzma. Bi li rekla sve što zna? Kao da osjeti da pred ovim zračnim očima, što je prodiru do dna duše, ne može da ne kaže svu istinu koju zna. Nataši zaigra usna. Oko usta joj se napraviše ružne bore i ona zajeca i prekri lice rukama. Kneginjica Marija shvati sve. Ali još se nadaše i zapita riječima kojima nije vjerovala. "Ali kako njegova rana? Uopće, kako mu je?" Vi vidjet ćete," bijaše sve što Nataša mogaše protisnuti. Posjediše neko vrijeme dolje do njegove sobe da prestanu plakati i da dođu pred njega mirnih lica. "Kako je tekla cijela bolest? Je li mu odavno gore? Kad se to dogodilo?" zapitkivaše kneginjica Marija. Nataša ispripovijedi kako je u prvo vrijeme prijetila opasnost od vrućice i bolova, ali je to kod trojice prošlo i liječnik se bojao samo jednoga, gangrene. Ali i ta je opasnost minula. Kad su stigli u Jaroslavlj, rana se počela gnojiti. Nataša je znala sve o gnojenju i tako dalje, i liječnik je rekao da gnojenje može proteći u redu.
Lav Nikolajević Tolstoj, Rat i mir, 70. zapis. Uhvatila ga groznica. Liječnik je rekao da ta groznica nije baš opasna. Ali prije dva dana, nastavi Nataša, odjednom ga je to snašlo. Ona se svlada da ne zaplače. Ne znam zašto, ali vidjet ćete kakav je sad. Je li oslabio, omršavio, pitaše je kneginjica. Ne, nije, nego još gore. Vidjet ćete. Ah, Mari, on je suviše dobar. On ne može ostati živ, jer... 15. Kad Nataša vičnom kretnjom otvori vrata njegove sobe, propuštajući ispred sebe kneginjicu, kneginjica Marija već osjećaše kako je nešto steže u grlu. Ma koliko se pripremala i nastojala smiriti, znala je da neće biti kadra vidjeti ga, a da ne zaplače. Kneginjica Marija razumjela je što je Nataša mislila kad je rekla snašlo ga je to prije dva dana. Razumjela je da to znači da se on odjednom raznježio i da je ta raznježenost ganuće predznak smrti. Prilazeći vratima, vidjela je već u duhu ono Andrjušino lice koje je poznavala iz djetinjstva, nježno, blago, razdragano, kako je malo kad bivalo u njega i stoga uvijek tako snažno djelovalo na nju. Znala je da će joj reći tihe, nježne riječi, poput onih koje je rekao otac na samrti, i da ona neće to podnijeti, nego će se rasplakati nad njim. Ali to se moralo zbiti kad tad, i ona uđe u sobu. Sve ju je jače i jače stezalo u grlu, dok je svojim kratkovidnim očima sve jasnije i jasnije razabirala njegovu priliku i tražila pogledom crte njegova lica. I eto, ugleda mu lice i pogled im se sretoše. Ležao je na divanu u jastucima, u kućnom kaputu od vjeveriće krzna. Bio je mršav i blijed. Jednom mršavom, prozirnom blijedom rukom držao je rupčić. Drugom je, mičući polako prstima, gladio tanke brkove koje bi opustio. Gledaše u njih. Kad ugleda njegovo lice i kad im se pogledi susretoše, kneginjica Marija odjednom uspori korak i osjeti kako je suze odjednom presahnuše i jeca i zamriješe. Opazivši izraz njegova lica i pogleda, najednom se snebi i osjeti krivom. Pa što sam ja kriva, upita se. Zato što si živa i misliš o živom čovjeku, a jal, odgovori njegov hladan, strog pogled. U njegovu dubokom pogledu, kojim kao da nije gledao iz sebe, nego u sebe, ogledalo se, tako reći, neprijateljstvo, kad je polako pogledao sestru i Natašu. Poljubi se sa sestrom, držeći je za ruke, po njihovu običaju. Zdravo, Mariji, kako si uspjela doći? Reče on isto onakvim jednolikim i tužnim glasom, kakav mu je bio i pogled. Da je vrisnuo očajničkim vriskom, kneginjica Marija bi se bila manje zgrozila od toga vriska nego od ovoga glasa. I Nikolušku si dovela, reče isto onako jednoliko i polagano, očito naprežući pamćenje. Kako sad tvoje zdravlje? Zapita ga kneginjica Marija, čudeći se i sama što govori. To treba pitati liječnika, draga moja, reče on, i očito se još napregne da bude ljubazan, pa reče samo usnama. Vidjelo se da ne misli što govori. Merci, cher ami, d'être venu. Hvala, draga moja, što si došla. Kneginjica Marija stisne mu ruku. On se jedva primjetno namršti kad mu je ona stisne. Šutio je, a ona nije znala što da kaže. Shvatila je što mu se dogodilo prije dva dana. Iz njegovih riječi, iz tona, a poglavito iz toga pogleda, hladna, gotovo neprijateljskog pogleda, provijavalo je tuđenje od svega zemaljskoga, koje je tako strašno živu čovjeku. On je, po svemu sudeći, teško shvaćao sve što je živo, ali se osjećalo da to nije zbog toga što je izgubio sposobnost shvaćanja, nego zbog toga što shvaća nešto drugo, što ne shvaćaju niti mogu shvatiti živi ljudi, a što ga je svega zaokupilo. Eto kako nas je sudbina neobično združila, reče prekidajući šutnju i pokazujući na Natašu. Ona me neprestano njeguje. Kneginjica Marija slušaše i ne shvaćaše što je govori. Kako je on,
tankoćutni, nježni knez Andrej, kako je mogao to govoriti pred onom koju je volio i koja je njega voljela? Kad bi mislio da će ostati živ, ne bi to bio rekao s takvim hladnim i uvredljivim prizvukom. Kad ne bi znao da će umrijeti, kako mu onda ne bi bilo žao nje? Kako bi mogao to pred njom govoriti? To se moglo protumačiti jedino tako što mu je sve bilo svejedno, a bilo mu je svejedno zbog toga što mu se otkrilo nešto drugo, što je bilo mnogo važnije. Razgovor je bio hladan, nevezan i zapinjao je svaki čas. Marija je proputovala kroz Rjazanj, reče Nataša. Knez Andrej ne primijeti da ona njegovu sestru zove Mariji. Nataša je i sama to prvi put primijetila, sad kad ju je pred njim tako nazvala. Pa što onda? Natoče on. Pričali su joj da je izgorjela sva Moskva do temelja, da je... Nataša zastade. Nije smjela dalje govoriti. On se očito trudio da sluša, ali nije mogao. Jest, izgorjela je, kažu, preuze on. To je vrlo žalosno. Pa se zagleda nekamo preda se, gladeći rastreseno prstima brkove. A ti si se, Mariji, strela s grofom Nikolajem, reče iznenada knez Andre, želeći im jamačno nekako ugoditi. Pisao je ovamo da te je veoma zamilovao, produži on jednostavno, mirno, jer za cijelo nije bio kadar shvatiti sav onaj zamršeni smisao koji njegove priče imaju za žive ljude. Kad bi i ti njega zavoljela, onda bi bilo jako dobro da se uzmete. Nadoveza nešto brže, kao da se obradovao riječima koje je dugo tražio i napokon našao. Kneginjica Marija čula je što je rekao, ali to za nju nije imalo nikakva drugog smisla, osim što je dokazivalo kako je on sad strašno daleko od svega što je živo. Što da o meni govorimo, reče ona mirno i pogleda Natašu. Nataša osjećaše na sebi njen pogled, ali je ne gledaše. Opet svi zašutješe. Andre, hoćeš li, reče iznenada kneginjica Marija uzdrhtalim glasom, hoćeš li da vidiš Nikolušku? On te je za sve vrijeme spominjao. Knez Andre osmijehne se prvi put jedva primjetno, ali kneginjica Marija, koja je tako dobro poznavala njegovo lice, zgrozi se, shvativši da se nije osmijehnuo od radosti, ni od nježnosti prema sinu, nego da se lako, blago podsmijehnuo što kneginjica Marija upotrebljava, po njenu mišljenju, posljednje sredstvo da ga osvijesti. Da, baš se radujem Nikoluški. Je li zdrav? Kad knezu Andreju dovedoše Nikolušku, koji je uplašeno gledao oca, ali nije plakao, jer nitko nije plakao, knez Andrej ga poljubi, ali očito nije znao što da govori s njim. Kad su Nikolušku odvodili, kneginjica Marija priđe još jednom bratu, poljubi ga i zaplače, jer se nije više mogla suzdržavati. On se pozorno zagleda u nju. Je li to zbog Nikoluške? Zapita je. Kneginjica Marija sagne potvrdno glavu, plačući. Mariji, ti znaš, Evan, ali on odjednom ušutje. Što kažeš? Ništa. Ne treba ovdje plakati, reče gledajući je onim istim hladnim pogledom. Kad je kneginjica Marija zaplakala, on je shvatio da ona plače zato što će Nikoluška ostati bez oca. Svladavajući se jedva jedvice, on se potrudi da se povrati u život i da zauzme njihovo stajalište. Jest, njima se to mora činiti žalosno, pomisli. A kako je jednostavno? Ptice nebeske ne siju niti žanju, pa ih otac vaš hrani, reče sam sebi i htjede to isto reći kneginjici. Ama neću. Oni bi to shvatili na svoj način. Ne bi ni shvatili. Oni ne mogu shvatiti da su sva ta osjećanja zbog kojih strepe, sve te misli koje im se čine tako važne, da je sve to nepotrebno. Mi se ne možemo razumjeti. I ušutje. Malom sinu kneza Andreja bijaše 7 godina. Jedva da je umio čitati. Ništa nije znao. On je poslije toga dana koje je šta doživio, stekao znanja, moć, opažanja, iskustvo. Ali baš da je imao sve te sposobnosti koje je poslije stekao,
ne bi bio mogao bolje, temeljitije shvatiti sav smisao toga prizora s ocem, kneginjicom Marijom i Natašom, nego što ga je shvatio tada. Sve je shvatio, ali nije plakao. I izišao iz sobe, te šutke pristupio Nataši koja je izašla za njim. Snebivljivo je pogledao svojim zamišljenim prekrasnim očima. Ponešto uzdignuta rumena gornja usna zadrhta mu, pa nasloni glavu na nju i zaplače. Od toga se dana klonio Desala, klonio se grofice koja ga je mazila, pa ili je sjedio sam, ili je bojažljivo prilazio kneginjici Mariji i Nataši, koju je, kako se činilo, zavolio još više nego svoju tetku, te im se tiho i iznebivljivo umiljavao. Kad je kneginjica Marija izašla iz sobe kneza Andreja, ona je potpuno shvatila sve ono što je kazivalo Natašino lice. Nije više govorila s Natašom o tome kako se nadaju da će mu spasiti život. Sjedila je na izmjence s njom uz njegov divan i nije više plakala, nego se neprekidno molila, obraćajući se dušom onome vječnome, nedostižnome, čiju su prisutnost sad tako osjećali kraj smrtnika. Knez Andrej ne samo što je znao da će umrijeti, nego je osjećao da umire, da je već napola umro. Osjećao je da se tuđi od svega zemaljskoga i osjećao je radosnu i čudnu lakoću življenja. Ne žureći se i ne uzrujavajući se, očekivao je ono što mora doći. Ono nešto grozno, vječno, neznano i daleko. Prisutnost kojega je osjećao cijeloga svog života, bilo mu je sad blisko, i zbog ove čudne lakoće življenja koje je osjećao, gotovo razumljivo i opipljivo. Prije se bojao smrti. Dvaput ga je bio obuzimao taj strašni, mučni strah od smrti, kraja, pa ga sad više nije shvaćao. Prvi put obuzeo ga je taj strah onda kad se granata vrtjela pred njim kao zvrk, a on gledao strnište, grmlje, nebo i znao da se pred njim nalazi smrt. Pošto je bio ranjen i osvijestio se, i u duši mu načas kao da je oslobođen od jarma života koji ga je sapinjao, procvao onaj cvjetak vječne, slobodne ljubavi koji ne ovisi o životu. Nije se više bojao smrti, niti je mislio na nju. Što je više u onim časovima patničke osamljenosti i polubunila koje je proveo pošto je bio ranjen, razmišljao o novom načelu vječne ljubavi koje mu se otkrilo, to se više odricao zemaljskoga života, a da ni sam nije toga opažao. Voljeti sve i svakoga, uvijek se žrtvovati radi ljubavi, značilo je ne voljeti nikoga, značilo je ne živjeti ovim zemaljskim životom. I što ga je više prožimalo to načelo ljubavi, to se više odricao života i to je temeljitije uništavao onu strašnu prepreku koja stoji između života i smrti, dok u nama nema ljubavi. Kad bi se u to prvo vrijeme sjetio da mora umrijeti, govorio je sam sebi. Pa šta onda? Još bolje. Ali nakon one noći u Mitišćima, kad se dok je bio u polu bunilu, pojavila pred njim ona za kojom je žudio i kad je pritisnuo njenu ruku na svoja usta i zaplakao tiho i radosno, u njegovo se srce neprimjetno ušuljala ljubav prema jednoj ženi i iznova ga privezala za život. I počele su ga salijetati radosne i uzbudljive misli. Sjećajući se onoga trenutka na previjalištu kad je ugledao Kuragina, nije više mogao osjećati što je onda osjećao. Sad ga je mučilo pitanje je li on živ, a nije se usudio pitati. Njegova je bolest tekla svojim prirodnim tokom, ali ono što je Nataša nazivala to ga je snašlo, zbilo se dva dana prije dolaska kneginjice Marije. Bila je to ona posljednja duševna borba između života i smrti, u kojoj je smrt odnijela pobjedu. Bila je to neočekivana spoznaja da mu je još bilo stalo do života, koji je zamišljao kao ljubav prema Nataši, i posljednji nastup strave pred neznanim. Bilo je to uvečer. Kao i obično poslije ručka, malo ga je uhvatila groznica, a misli su mu bile izvanredno jasne. Sonja je sjedila za stolom. Zadrijemao je. Odjednom ga obuze osjećaj sreće. A ona je ušla, pomisli. Doista, na Sonjinu mjestu sjedila je Nataša, koja tek što bješe ušla nečujnim koracima. Otkako ga je ona njegovala, svakda je fizički osjećao njezinu blizinu. Sjedila je u naslonjaču pobočke prema njemu, zaklanjajući mu svjetlo od svijeće i plela čarapu.
Naučila je plesti čarape, pošto je jednom knez Andrej rekao da nitko ne zna tako njegovati bolesnike kao stare dadilje koje pletu čarape i da pletenje čarapa nekako umiruje čovjeka. Njeni su tanki prsti hitro prebirali igle, koje su pokačto udarale jedna o drugu, i jasno je vidio profil njena zamišljenog nagnutog lica. Ona se pomakne, klub koje se skotrlja niz koljena, zadrhta, obazre se nanj i zaklanjajući svijeću rukom, izvi se opreznim, gibkim i odmjerenim pokretom, podigne klupko i sjede kako je prije sjedila. On ju je gledao nemičući se i vidio da je nakon tog pokreta morala duboko uzdahnuti, ali se nije usuđivala udahnuti, već je oprezno predisala. U Trojičkom manastiru govorili su o prošlosti i on joj je rekao kako bi, kad bi ostao živ, vječito zahvaljivao Bogu za svoju ranu koja ga je ponovno združila s njom, ali od tada nisu nikad govorili o budućnosti. Može li to biti ili ne može? Mišljaše sad gledajući i osluškujući zveckanje čeličnih igala. Zar me je usud ovako neobično združio s njom samo zato da umrem? Zar mi se životna istina otkrila samo zato da živim u laži? Volim je više od svega na svijetu, ali što da radim kad je volim? Reče i odjednom prostenje po navici koju je stekao u svojim mukama. Kad začu to stenjanje, Nataša odloži čarapu, nagne se prema njemu i najednom opazivši kako mu se krije se oči, priđe mu lakim korakom i nagne se nadanj. Ne spavate? Ne spavam, odavno vas gledam. Osjetio sam kad ste ušli. Nitko mi kao vi ne daje tu blagu tišinu, to svjetlo. Naprosto bih plakao od radosti. Nataša mu se prikuči bliže. Lice je sjalo zanosno i radosno. Nataša, suviše vas volim, više od svega na svijetu. A ja? Ona okrene glavu na trenutak. Zašto suviše? Priupita. Zašto suviše? A što vi mislite? Kako osjećate u duši, u dnu duše? Hoću li ostati živ? Kako se vama čini? Uvjerena sam da hoćete, uvjerena sam, gotovo uzvikne Nataša i uhvati ga strastveno za obje ruke. On pošutje časak. Kako bi to bilo lijepo! I uhvati je ruku i poljubije. Nataša bijaše sretna i uzbuđena i odmah se sjeti da to ne valja, da je njemu potreban mir. Ali vi niste spavali, reče zatomljujući svoju radost. Potrudite se da zaspite, molim vas. On stegne njenu ruku i ispusti je. Ona ode do svijeće i ponovno sjede onako kako je prije sjedila. Dva put ga je pogledala i uvijek su je dočekale njegove sjajne oči. Odredila je koliko će isplesti čarape i zarekla se u sebi da ga neće pogledati prije nego što se to ne završi. On je doista malo poslije toga sklopio oči i zaspao. Nije spavao dugo, nego se najednom probudio obliven hladnim znojem i uznemiren. Zavezujući se u san, mislio je neprekidno onome o čemu je mislio sve to vrijeme, o životu i smrti, više o smrti. Slutio je da joj je bliže. Ljubav. Što je ljubav? Mišljaše. Ljubav smeta smrti. Ljubav je život. Sve, sve što razumijem, razumijem samo zato što volim. Sve biva, sve postoji, samo zato što volim. Sve je vezano samo njome. Ljubav je Bog i umrijeti znači za mene, za česticu ljubavi, vratiti se na zajedničko i vječno vrelo. Te mu se misli učiniše utješne, ali to bijahu samo misli. Nešto im je nedostajalo. Nešto je bilo jednostrano osobno, duhovno, nije bilo očitosti. I ostali su isti onaj nemir i nejasnoća. Usnuo je. Sanjao je da leži u istoj sobi u kojoj je doista ležao, ali da nije ranjen nego zdrav. Pred njim se pojavljuje mnogo različitih, beznačajnih osoba koje su mu ravnodušne. Razgovara s njima, prepire se oko nečega nepotrebnog. Oni se spremaju da pođu nekamo. Knez Andrej se nejasno prisjeća da je sve to beznačajno i da ima nekih drugih, mnogo važnijih briga, ali i dalje govori nekakve jalove, duhovite riječi, zadivljujući ih.
Malo pomalo, neopazice, sve te osobe iščezavaju i sve zamjenjuje jedino misao o zatvorenim vratima. Sve ovisi o tome hoće li ih uspjeti zatvoriti ili neće. Ide, žuri se, ali mu se noge ne pomiču i on zna da neće uspjeti zatvoriti vrata, ali svejedno bolno napreže sve svoje misli. I obuzima ga mučan strah, a taj je strah, strah od smrti. Pred vratima stoji ono. Ali u isto vrijeme kad on malaksalo i nespretno dopuza do vrata, to nešto užasno već navaljuje s druge strane na vrata i provaljuje kroz njih, nešto neljudsko, smrt, provaljuje kroz vrata i treba je zadržati. On se hvata za vrata, ulaže posljednje napore, zatvoriti ih više ne može, nespretan je. Ono užasno navaljuje i vrata se otvaraju i ponovno zatvaraju. Još jednom navali ono odande. Posljednji nadčovječanski napor je uzaludan i oba se krila bešumno otvaraju. Ono uđe i ono je smrt. I knez Andrej umre. Ali u istom trenu kad umre, knez Andrej se sjeti da spava i u istom trenu kad umre, upe se i probudi. Tako je, to je bila smrt. Umro sam, probudio sam se. Tako je. Smrt je buđenje. Sjevne mu odjedanput u duši i pred njegovim duhovnim očima digne se zastor koji je dotle skrivao neznano. Osjeti nešto kao da se oslobodila snaga koja je bila prije sputana u njemu. I osjeti onu neobičnu lakoću koja ga od tada nije više napuštala. Kad se prenuo obliven hladnim znojem i pomaknuo se na divanu, Nataša mu je prišla i upitala ga što mu je. Nije je odgovorio, nego je pogledao čudnim pogledom, ne shvaćajući je. To je bilo ono što ga je snašlo dva dana prije nego je stigla kneginjica Marija. Od toga je dana, kako je govorio liječnik, strašna groznica porasla, ali Natašu nije zanimalo što kaže liječnik. Ona je opažala one grozne, duševne predznake koji su za nju bili pouzdaniji. Od tog je dana počelo istovremeno s njegovim buđenjem od sna, buđenje od života. I prema trajanju života činilo mu se da ono nije sporije nego što je buđenje od sna prema trajanju snivanja. To relativno sporo buđenje nije nimalo strašno ni iznenadno. Njegovi posljednji dani i sati protekli su obično i jednostavno. To su osjećale i kneginjica Marija i Nataša, koje nisu odlazila od njega. One nisu plakale niti se prepadale. I u posljednje vrijeme nisu više, kako su i same osjećale, njegovale njega. Njega više nije bilo, on ih je napustio, nego najneposredniju uspomenu na njega, njegovo tijelo. Njihovi su osjećaji bili tako snažni, da na njih nije djelovala vidljiva, strašna strana smrti i držale su da nije potrebno podjerivati svoju tugu. Nisu plakale ni pred njim, ni kad su bile same, ali i nisu nikad govorile o njemu. Naslučivale su da ne mogu izraziti riječima ono što poimaju. Obje su vidjele kako se on sve dublje i dublje, polagano i mirno spušta nekamo onamo. I obje su znale da tako mora biti i da je tako dobro. Ispovidili su ga i pričestili. Svi su dolazili da se oproste s njim. Kad su mu doveli sina, on ga je poljubio i okrenuo se, ne zato što mu je bilo teško i žao. Kneginjica Marija i Nataša shvaćale su ga, nego samo zato što je vjerovao da je to sve što su od njega tražili. Ali kad su mu rekli neka ga blagoslovi, uradio je što su od njega tražili i osvrnuo se kao da pita treba li još što učiniti. Kad su nastupili posljednji trzaji tijela koje je napuštala duša, kneginjica Marija i Nataša bile su uz njega. Svršilo se, rekla je kneginjica Marija, pošto je tijelo već nekoliko minuta ležalo nepokretno i hladno pred njima. Nataša mu priđe, pogleda beživotne oči i požuri se da ih sklopi. Sklopi ih, ali ih ne poljubi, već cijelune ono što bijaše najneposrednija uspomena na nj. Kako je otišao? Gdje je sad? Kad je odjeveno okupano tijelo ležalo u lijesu na stolu, svi su mu prilazili da se oproste s njim. I svi su plakali. Nikoluška je plakao smučne nedoumice koja mu je parala srce. Grofica i Sonja plakale su zato što su žalile Natašu i što njega više nije bilo.
Stari grof plakao je zato što je uskoro i on morao, kako je slutio, poći istim strašnim putem. Nataša i kneginjica Marija također su sad plakale, ali ne od svoga osobnog jada. One su plakale od pobožnog ganuća koje je obuzelo njihove duše pri spoznaji o jednostavnoj i svečanoj tajni smrti koja im se javila. Drugi dio. Stranica 409. Prvo. Ljudski um ne može shvatiti svekolike uzroke nekoj pojavi, ali je u čovjekovu dušu usađena potreba da istražuje uzroke. I kad ljudski um ne pronikne u nebrojene i zamršene okolnosti neke pojave, od kojih će svaka posebice možda izgledati kao uzrok, on se hvata za prvo što je približno i razumljivije i kaže, evo uzroka. U povijesnim događajima u kojima su predmet izučavanja postupci ljudi, pokazuje se najprije kao nešto približno volja bogova, zatim volja onih ljudi koji zauzimaju najistaknutije povijesno mjesto, povijesnih junaka. Ali treba samo prodrijeti u suštinu nekog povijesnog događaja, to jest u djelovanje cijeloga mnoštva ljudi koji su sudjelovali u događaju, pa da se čovjek osvjedoči da ne samo što volja povijesnog junaka ne upravlja postupcima mnoštva, nego ono uvijek njome upravlja. Čovjek bi rekao da je svejedno shvaćali se smisao povijesnog događaja ovako ili onako, ali između čovjeka koji kaže da su narodi sa zapada pošli na istok zato što se tako prohtjelo Napoleonu, i čovjeka koji kaže da se to dogodilo zato što se moralo dogoditi, postoji ona ista razlika koja je postojala između ljudi što su tvrdili da zemlja stoji nepomično i da se planeti okreću oko nje, i onih što su govorili da ne znaju na čemu se drži zemlja, ali da znaju da postoje zakoni po kojima se kreće i ona i ostali planeti. Uzroka nekom povijesnom događaju nema niti može biti, osim jednog jedinog uzroka svih uzroka. Ali ima zakona po kojima se događaji zbivaju i koje djelomice ne znamo, a djelomice naslućujemo. Mi ćemo moći otkriti te zakone tek onda kad se potpuno odreknemo da tražimo uzroke u volji jednoga čovjeka, isto onako kao što su ljudi mogli otkriti zakone kretanja planeta tek onda kad su se odrekli predodžbe da je zemlja nepomična. Povjesnici drže da je poslije Borodinske bitke, pada Moskve u neprijateljske ruke i njena spaljivanja, najvažnija epizoda u ratu godine 1812. bilo kretanje ruske vojske s Rijazanske ceste na Kalušku i prema Tarutinskom taboru, takozvani bočni marš iza Crvene Pahre. Povjesničari pripisuju slavu za taj genijalni pothvat različitim osobama i prepiru se oko toga kome ona zapravo pripada. Čak i strani, čak i francuski povjesničari priznaju genijalnost ruskim vojskovođama kad govore o tom bočnom maršu. Ali zašto vojni pisci, a za njima i svi drugi, misle da je taj bočni marš vrlo dubokoumno izmislio neki čovjek koji je spasio Rusiju i uništio Napoleona? Zaista je teško razumjeti. Prvo, teško je razumjeti u čemu je mudrost i genijalnost toga čovjeka. Jer da se čovjek dosjeti da je najpogodnije mjesto za vojsku kad je napadnuta ondje gdje ima više hrane, ne treba mnogo naprezati pamet. I svatko se, pa čak i glup dječak od 13 godina, mogao bez pomuke dovinuti da je u godini 1812. najpovoljniji položaj vojske, pošto je uzmaknula od Moskve, bio na Kaluškoj cesti. Prema tome, čovjek ne može shvatiti prvo kakvim umovanjem dolaze povjesničari do toga da vide nešto mudro u tom manevru. Drugo, još je teže shvatiti zašto zapravo povjesničari misle da je taj manevar bio spasonosan za Ruse, a poguban za Francuze. Jer taj bi bočni marš u drugim prilikama koje su mu prethodile, pratile ga i nastale poslije njega, mogao biti poguban za Ruse, a spasonosan za Francuze. Iz toga što se od onda, otkako se završilo to kretanje, položaj ruske vojske počeo popravljati, nipošto ne slijedi da je to kretanje bilo tomu uzrok. Taj bočni marš ne samo što nije morao donijeti nikakve koristi, nego je mogao upropastiti rusku vojsku da nije bilo stjecaja drugih prilika. Što bi bilo da nije izgorjela Moskva? Da Mirau nisu Rusi iščeznuli iz očiju? Da Napoleon nije mirovao?
da je ruska vojska zametnula bitku kod Crvene Pahre, kako su savjetovali Bennigsen i Barclay. Što bi bilo da su Francuzi navalili na Ruse dok su se kretali iza Pahre? Što bi bilo da je Napoleon poslije, kad se približio Tarutinu, navalio na Ruse makar i s desetim dijelom one energije koju je upotrijebio kad je navalio u Smolensku? Što bi bilo da su Francuzi krenuli na Peterburg? Da se dogodilo bilo što od ovoga, spasonosnost bočnog marša mogla se pretvoriti u propast. Treće i najnerazumljivije jest to što ljudi koji izučavaju povijest navalice neće da vide da se bočni marš ne može pripisivati jednom čovjeku, da ga nikad nitko nije predvodio, da taj manevar, isto onako kao i uzmak u filama, nije zapravo nikad nitko sagledao u cjelini, nego je korak po korak, od događaja do događaja, od trenutka do trenutka, potekao iz nebrojene množine najrazličitijih uvjeta i tek se onda ukazao u svojoj cjelini, kad se zbio i postao prošlost. Na vijećanju u filama prevladala je među ruskim zapovjednicima misao da treba uzmicati dalje u ravne linije, to jest crtom koja vodi u Nižnji Novgorod, što je bilo i posve razumljivo. Dokaz je tome taj što je većina govorila u tom smislu i što je najvažnije, poznati razgovor koji je nakon vijećanja vrhovni zapovjednik vodio s glavnim intendantom Lanskim. Lanski izvijestio vrhovnog zapovjednika da su provijanti prikupili poglavito duž Oke u Tulskoj i Kaluškoj guberniji i da će, bude li se uzmicalo prema Nižnjem Novgorodu, zalihe hrane biti odvojene od vojske velikom rijekom Okom, koje na početku zime nemoguće prelaziti s teretom. To je bio prvi nagovještaj da je prijeko potrebno skrenuti s ravne linije prema Nižnjem Novgorodu, koja se prije činila kao najprirodnija. Vojska se zadržala neko vrijeme nešto južnije, na Rjazanskoj cesti i bliže zalihama. Poslije su umirovanje Francuza, kojima je ruska vojska čak iščeznula s očiju, brige oko obrane Tulske tvornice i ponajviše prednost što će biti bliže svojim zalihama, nagnali vojsku da skrene još više na jug, na Tulsku cestu. Prešavši smionim kretanjem iza Pahre na Tulsku cestu, zapovjednici ruske vojske namiravali su ostati kod Podoljska i nisu ni pomišljali na tarutinski položaj. Ali bezbroj okolnosti i ponovno pojavljivanje francuskih jedinica, kojima su Rusi prije izmakli s očiju, te planovi za bitku i, što je najvažnije, obilje provijanta u Kalugi, nagnali su našu vojsku da skrene još više na jug i da prijeđe u sredinu područja gdje se opskrbljivala provijantom, s Tulske na Kalušku cestu, prema Tarutinu. Kao što se ne može odgovoriti na pitanje kad je Moskva bila napuštena, isto se tako ne može odgovoriti ni kad je pala odluka, ni tko je odlučio da se ode do Tarutina. Tek kad se vojska zbog nebrojenih diferencijalnih sila već primaknula Tarutinu, tek su tada ljudi počeli uvjeravati sami sebe da su tako htjeli i odavno predvidjeli. Drugo. Čuveni bočni marš sastojao se samo u tome što je ruska vojska, uzmičući neprekidno ravno i suprotno od pravca napredovanja, pošto je napredovanje Francuza prestalo, skrenula s ravne linije kojom je s početka pošla i, ne videći za sobom potjere, prirodno krenula na onu stranu kamo ju je privlačilo obilje hrane. Kad ne bismo zamislili genijalne vojskovođe na čelu ruske vojske, nego naprosto samo vojsku bez starješina, ni ta vojska ne bi mogla učiniti ništa drugo nego krenuti natrag prema Moskvi, opisujući luk prema onoj strani gdje je bilo više hrane i gdje je kraj bio bogatiji. To skretanje s ceste što vodi u Nižnji Novgorod na Rjazansku, Tulsku i Kalušku cestu bilo je tako prirodno da su u tom istom pravcu bježali pljačkaši u ruskoj vojsci i da su iz Peterburga tražili da Kutuzov u tom istom smjeru povede svoju vojsku. Kutuzov je u Tarutinu dobio gotovo ukor od cara zato što je izveo vojsku na Rjazansku cestu i car ga je upućivao na onaj isti položaj pred Kalugom na kojemu se on već nalazio u vrijeme kad je primio carevo pismo. Otkotrljavši se kao kugla u smjeru koju je dao udarac koji je dobila za cijeloga rata i u Borodinskoj bici, ruska vojska zauzela je, pošto je nestalo snage tog udarca, a nije dobivala nove udarce, onaj položaj koji je bio prirodan.
Kutuzavljeva zasluga nije bila ni u kakvu genijalnom, kako kažu, strategijskom manevru, nego u tome što je jedini on shvaćao smisao onoga što se zbivalo. Jedini on već tada shvaćao što znači mirovanje francuske vojske. Jedini je on i dalje tvrdio da je Borodinska bitka bila pobjeda. Jedini je on, koji je, reklo bi se, po svom položaju vrhovnog zapovjednika morao biti sklon napadati, upinjao sve svoje sile ne bi li zadržao rusku vojsku da se ne upušta u beskorisne okršaje. Zvijer koja bijaše nastrijeljena kod Borodina ležala je ondje negdje gdje ju je ostavio lovac koji je otrčao odande. A je li živa, je li još jaka, je li se samo pritajila, lovac nije znao. Odjednom se razleglo zavijanje te zvijeri. Zavijanje te ranjene zvijeri, francuske vojske, znak njene propasti, bilo je slanje Loristona u Kutuzovljev tabor, s molbom da se sklopi mir. Napoleon je, vjerujući da nije dobro ono što je dobro, nego ono što njemu padne na pamet, napisao Kutuzovu što mu je prvo palo na pamet i što nije imalo nikakva smisla. Monsieur le Prince Kutuzov, gospodine kneže Kutuzove, pisaše on. Genois près de vous, un de mes aides de camp généraux, pour vous étrenir de plusieurs objets intéressants. Je désire que votre Altesse ajoute foi à ce qu'il lui dira, surtout lorsqu'il primera le sentiment d'estime et de particulière considération que j'ai depuis longtemps pour sa personne. Cette lettre n'étant notre fin, je prédis, monsieur le prince Kutuzov, qu'il vous est en sa sein et d'une garde. Moscou, le 30e octobre 1812. Signé Napoléon. Šaljem vam jednog svog generala pobočnika da porazgovara s vama o mnogim zanimljivim predmetima. Želim da vaša svjetlost vjeruje svemu što je on bude rekao, napose kad bude iskazivao uvaženje i osobito poštovanje koje odavno gajim prema vašoj ličnosti. Budući da ovo pismo nema druge svrhe, molim Boga, gospodine kneže Kutuzove, da vas čuva pod svojim svetim i dostojnim okriljem. Moskva, 30. listopada 1812. Potpisao Napoleon. Je serai maudit par la postérité si on le me regardait comme le premier moteur d'un accommodement quelconque. Tel est l'esprit actuel ma nation. Potomstvo bi me proklelo kad bi smatralo da sam ja bio pokretač ma kakve nagodbe. Takav duh prožima sad moj narod. Odgovorio je Kutuzov i nastavio upinjati sve svoje sile da zadrži vojsku od napadanja. Za tih mjesec dana dok je francuska vojska pljačkala po Moskvi, a ruska vojska mirno logorovala kod Tarutina, promijenio se odnos snaga dviju vojski, što se tiče duha i broja, i prednost je prešla na rusku stranu. Usprkos tome što Rusi nisu znali položaj francuske vojske ni njen broj, čim se promijenio odnos, odmah se, po nebrojenim znakovima, vidjelo da je potrebno prijeći u napad. Ti su znakovi bili. I dolazak Loristona, i obilje provijanta u Tarutinu, i obavijesti koje su stizale sa svih strana o mirovanju i neredu kod Francuza, i popunjavanje naših pukovnija regrutima, i lijepo vrijeme, i dug odmor ruskih vojnika, i nestrpljivost da se obavi posao radi kojega su se svi okupili, što se obično javlja u vojsci zbog odmora, i radoznalost što se zbiva u francuskoj vojsci, koja im je tako davno iščeznula iz očiju. To što su sad ruske predstraže odvažno žvrljale oko Francuza i vijesti o lakim pobjedama koje su izvojevali nad Francuzima seljaci i partizani, i zavist koja se zbog toga budila, i žudnja za osvetom koja je tinjala u duši svakog čovjeka dokle god su Francuzi bili u Moskvi, i što je najvažnije, spoznaja koja je bila nejasna, ali je ponikla u duši svakog vojnika, da se promijeni odnos snaga i da je prednost na našoj strani. Suštinski se odnos snaga promijenio i bilo je neizbježno prijeći u navalu. I odmah se, isto onako pouzdano kao što počinje izbijati sat i svirati glazba kad kazaljka opiše cijeli krug, u najvišim vrhovima javilo u skladu sa suštinskom promjenom snaga pojačano kretanje, pištanje i glazba iz sata. Treće. Ruskom vojskom upravljali su Kutuzov sa svojim stožerom i car iz Peterburga.
U Peterburgu su, još prije no što je stigla vijest da je Moskva napuštena, izradili opširan plan cijeloga rata i poslali ga Kutuzovu da se po njemu ravna. Usprkos tome što je taj plan bio izrađen dok je još Moskva bila u našim rukama, stožer je odobrio taj plan i prihvatio se da ga izvrši. Kutuzov je samo pisao da je daleke diverzije uvijek teško izvršiti. A da bi se otklonile teškoće na koje se nailazilo, slali su nove upute i osobe koje su morale pratiti njegov rad i javljati o tome. Osim toga, u ruskoj se vojsci sad mijenjao cijeli stožer. Popunjavala su se mjesta Bagrationa, koji je poginuo, i uvrijeđenoga Barclaya, koji se povukao. Vrlo su ozbiljno razmišljali što će biti bolje. Da li da A postave na mjesto B-a, a B-a na mjesto D-a, ili naprotiv, D-a na mjesto A, i tako dalje. Kao da je od toga moglo zavisiti išta drugo osim zadovoljstva A ili B-a. Zbog neprijateljstva koje je vladalo između Kutuzova i njegova načelnika stožera Beningsena i zbog nazočnosti carevih pouzdanika i tih premještaja, u stožeru se vodila zamršenija stranačka borba nego obično. A je rovario protiv B-a, B protiv S-a i tako dalje, prilikom svih mogućih premještaja i kombinacija. U svim tim rovarenjima predmet je spletaka ponajčešće bilo ono ratovanje kojim su svi ti ljudi mislili upravljati, ali je ratovanje teklo nezavisno od njih, baš onako kako je moralo teći. To jest nikad se nije podudaralo s onim što su ti ljudi izmišljali, nego je proistjecalo iz biti odnosa između mnoštava. Sva ta dovijanja što su se ukrštavala i prepletala, bila su u najvišim vrhovima samo vjeran odraz onoga što se moralo dogoditi. Kneže Mihajle Ilarionoviću, pisao je car 2. listopada u pismu koje je stiglo nakon okršaja kod Tarutina. Moskva je u neprijateljskim rukama od 2. rujna. Vaši posljednji izvještaji su od 20. Za sve to vrijeme ne samo što nije ništa učinjeno da se navali na neprijatelja i oslobodi prva prijestolnica, nego ste se vi, sudeći po vašim posljednjim izvještajima, još dalje povukli. Jedan je neprijateljski odred zauzeo već Serpuhov, pa je u opasnosti i Tula sa svojom poznatom tvornicom, koja je za vojsku prijeko potrebna. Iz izvještaja generala Vansinžroda razabirem da se neprijateljski korpus od 10.000 ljudi primiče Peterburškoj cesti. Drugi, koji broji nekoliko tisuća, kreće se također prema Dmitrovu. Treći je pošao naprijed Vladimirskom cestom. Četvrti, prilično jak, stoji između Ruze i Možajska. Sam se pak Napoleon nalazi od 25. u Moskvi. Na temelju svih ovih obavijesti, pošto je neprijatelj raspršio svoje snage u jake odrede, pošto je Napoleon još u Moskvi sam sa svojom gardom, je li moguće da su neprijateljske snage koje se nalaze pred vama velike i da ne možete navaliti na njih? Naprotiv, može se računati kao vjerojatno da vas on progoni odredima ili najviše korpusom koji je kudikamo slabiji od vojske koja je vama povjerena. Čini se da ste mogli, iskorištavajući te prilike, uspješno napasti neprijatelja koji je slabiji od vas i uništiti ga, ili u najmanju ruku natjerati ga na uzmak i zadržati u našim rukama velik dio gubernija koje su sad u rukama neprijatelja, te tako odvratiti opasnost od Tule i ostalih naših gradova u unutrašnjosti. Na vas će pasti odgovornost ako neprijatelj uzmogne uputiti jak korpus na Peterburg i zaprijetiti ovoj prijestolnici u kojoj nije moglo ostati mnogo vojske, jer vi, s vojskom koja vam je povjerena, raspolažete svim sredstvima da spriječite tu novu nesreću, budete li radili odlučno i poduzetno. Spomenite se da ćete morati još odgovarati uvrijeđenoj domovini zbog gubitka Moskve. Mogli ste se uvjeriti da sam ja spreman nagraditi vas, i uvijek ću vas biti spreman nagraditi. Ali ja i Rusija imamo pravo očekivati od vas svu usrdnost, čvrstinu i uspjehe za koje nam jamče vaš um, vaše ratničke sposobnosti i hrabrost vojske koju vodite. Ali dok je ovo pismo koje je svjedočilo da se bitni odnos snaga odražava već i u Peterburgu bilo na putu, Kutuzov više nije mogao zadržati vojsku koju je zapovijedao da ne navali i bitka se već bila zametnula. Kozak Šapovalov, koji se nalazi u izvidnici, ubio je 2. listopada iz puške jednoga zeca i nastrijelio drugoga.
Goneći nastrijeljena zeca, Šapovalov je zašao duboko u šumu i nabasao na lijevo krilo Miraove vojske, koje nije poduzelo nikakve mjere opreza.